Šta nam donosi pomračenje sunca u raku? 8 stvari koje će vam donijeti radost i dobru sudbinu 21. juna. Pomračenje sunca donosi nove iskrene radosti. Evo koji 8 stvari privlače dobru energiju i sjajne promjene. Od sredine juna je zaista uzbudljivo na nebu. Venera je krenula retrogradno, a tu su bili već Pluton i Saturn. Po putu su im se pridružili Jupiter od nedavno i Merkur, ispratili pomračenje mjeseca 5. juna, a sada nas očekuje pomračenje sunca i to u raku. Promjene je nemoguće zaustaviti. Pomračenje će se desiti sada 21.6. u 8 sati i 42 minute, neposredno nakon ulaska u ljetni solsticij i slijedom toga razdoblje je energetski poprilično nabijeno i potentno. Posebna je i dubinski bi mogla promijeniti neke dijelove naših života. Odvija se na početnim stupnjevima raka u konjukciji sa Saturnom i u teme je njezina posebnost. Početni stepen znaka zajedno sa posljednjim stepenom znaka spada u red onih koji nisu najprijatniji. Sugeriše nam novi početak, osjećamo dah novog života, trebamo se pokrenuti prema naprijed, a nismo sasvim sigurni u kojem smjeru. Potom se okrećemo unazad jer shvatamo da postoji još neki nered koji smo ostavili za sebe, a koji treba pospremiti kako bismo krenuli dalje. Pomračenje se odvija u blizini mjesečevih čvorova. U narednim mjesecima očekuju nas sudbinski događaji, možda smo dužni karmi, trebamo raspetljati neke čvorove, nešto podmiriti, nečeg se odreći, nešto okončati, proglasiti kraj, a sve se događa za naše najviše dobro. Život ne kažnjava, on nas gura prema naprijed. Ovo pomračenje nam postavlja pitanje ko si ti? Koji je smisao tvog života, kuda dalje želiš ići, šta te u tome sprječava, osjećaš li iskru svoje duše, shvataš li da si na ovaj svijet došao sa misijom? Krenut ćemo pozastati, jedan korak naprijed, dva unazad, ali valjda tako treba biti da bismo arhivirali prošlost, pogledali je otvorenih očiju, izvukli neke pouke iz onoga što nam se događalo. S jedne strane mosta stoji naša autentična sloboda, naše ja, a s druge ograničenja, strahovi i odgovornosti koji su nam stavili okove na noge. Preuzmite odgovornost za sebe i svoj život. Recite ne osobama koje vas ugrožavaju. Oslobodite se osjećaja krivice i moranja. Skinite sa ramena terete prošlosti. Preispitajte svoj odnos sa autoritetima, roditeljima i starijim osobama. Nemojte ići istim putem, mogli biste opet zalutati. Koje navike i obrasci ponašanja vam urušavaju osjećaj sigurnosti? Pogledajte u svoju porodičnu priču i karmu koja dolazi kroz nju. Ovo pomračenje nosi simboliku materice u kojoj se razvija novi život. Uzmite papir i olovku, napišite šta je to u vama ili vašem životu što biste htjeli iscijeliti, riješiti, maknuti. Napišite šta želite stvoriti u narednom periodu. Neka vaši ciljevi budu realni i u skladu s mogućnostima. Jako je važno da znate šta želite od sebe i od života. Kada imate jasnu namjeru i kada je ona izvan sumnje, život se pobrine da vas dovede na pravi put. Izgradite svoju volju i učvrstite temelje svog privatnog života. Pronađite za sebe mjesto na kojem se osjećate sigurno i ljude koji u vama bude osjećaj pripadnosti. Budite sebi najbolji roditelj. Eklipsa je povezana sa onom 26. decembra prošle godine, nakon koje je uslijedio spoj Saturna i Plutona, a nakon svega i korona. Neke nove istine izlaze na površinu. Razmišljajte svojom glavom i ne dajte da vas bilo ko porobi strahom. Ulazimo svi u novi svijet.
A da bismo promjene pred nama dočekali stabilno i osviješteno, čistite sebe i svoj život te budite svjesni pojedinac koji brine o vlastitoj dobrobiti, ali i o dobrobiti zemlje, ljudi i svih živih bića. Nešto se vraća ili zaključuje. Pronađite svoje sigurno mjesto i krenite s njega u bolji život. Budite tragač za smislom. Astrolog Julijana Oremović, julijanaoremović.com. Obreda treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.